prigoda kojom se okupljamo danas je otvaranje novog vrtića Mavrica na Pehlinu. Djeca su u vrtić ušla već od prekjučer, od 15. rujna. Zadovoljni smo što su radovi privedeni kraju, što nam vrtić tako lijepo izgleda. Projekt je zaista nešto posebno bio i isto tako u izvedbi ćete vidjeti, a veseli nas što su djeca konačno počela dolaziti i što će imati priliku za učiti, živjeti, raditi, igrati se ovako lijepim i namjenskim osmišljenim prostorima. Idejni projekt je takav da zapravo vrtić podsjeća na brod i na to nas asociraju okrugli otvori koji ćete vidjeti iz južne perspektive. Isto tako vertikala dimnjaka, palube, drvene oplate, zgrade daju nam osjećaj kao da smo na brodu i ovi komadni mostovi, evo ovdje imate priliku vidjeti jedan od njih sa kormilom. Za dječje vrtiće Rijeka znači jedno veliko zadovoljstvo da mi možemo svu djecu s područja Pehlina primiti u naše prostore. Ovdje znači možemo primiti 105 djece, od čega znači negdje 70 do 75 djecu vrtićke dobi i ostalo je namijenjeno djeci jasličke dobi. Trajalo je dugo, možda i predugo, ali vrtić je sada tu i mislim da se isplatilo čekati jer ovo je stvarno jedan prekrasan vrtić koji će prije svega biti za sreću i zadovoljstvo onih zbog kojih je građana, to su prije svega naša djeca i siguran sam da će i ovaj vrtić odgojiti generacije kao i ovaj o kojem smo malo prije čuli pjesmu, a eto, nadam se da ćemo za neko vrijeme ili neki drugi, isto tako za 50 godina imati prilike čuti pjesmu o otvaranju Mavrice. Samo u ove protekle 4 godine povećali smo kapacitete dječjeg vrtića Rijeka za 440 mjesta, dakle uz nove vrtiće na Drenovi, Srdočima, evo sada ovaj ovdje na Pehlinu i čitavog niza manjih objekata koji su preuređeni i omogućili prihvat preko 440 nove djece i s time ćemo naravno nastaviti dalje i u te 4 godine je utrošeno negdje oko 75 milijuna kuna upravo za podizanje standarda smještaja djece u vrtićima u Rijeci. 4